10. lipnja 1840. junačkom igrom Ivana Kukuljevića Sakcinskog, Juran i Sofija, svoju djelatnost počinje Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu. Tada smješten u sklopu takozvanog Stankovićeva staroga gornjogradskog kazališta, bilo je središnje mjesto kulturnog života Zagreba sve do 1895. Tada je, nakon što je staro kazalište bilo oštećeno u potresu, podignuto novo zdanje, koje kao narodno kazalište posjećujemo i danas. Predstavu Juran i Sofija ili Turci ko Siska u Zagrebu je izvelo Novosadsko domorodno teatralno društvo, a riječ je o prvoj novijoj hrvatskoj drami izvedenoj na hrvatskom jeziku štokavskog narječja u Hrvatskoj. Praizvedbu su priredili glumci amateri u Sisku 1839. a lipanjskom izvedbom godinu dana poslije u Zagrebu već je omogućen prodor štokavštine na kazališne daske Sjeverne Hrvatske. Svoje prvo dramsko djelo, junačku igru Juran i Sofija ili Turci kod Siska, Kukuljević je napisao na njemačkom jeziku, a zatim ju je preveo na hrvatski. Sadržajna okosnica djela prati pokušaj Juranove supruge Sofije da oslobodi svoga muža, inače sina hrvatskog bana Tome Erdedija, iz turskog utamničenja. Tipično za književni ilirizam i ovdje se problematizira ispreplitanje domoljubnih dužnosti i intimnih ljubavnih osjećaja, pri čemu u spomenutoj drami prvenstvo ljubavi nad domoljubljem iskazuje jedino Juranova majka Katarina. Ivan Kukuljević Sakcinski, podsjetimo, poznat je i po svom odvažnom govoru na hrvatskom jeziku 1843. u Saboru, u kojemu je propagirao nacionalno oslobođenje i uvođenje hrvatskog kao službenog jezika u urede i škole.